Gledajte, riječ je o izvanrednoj situaciji, riječ je o okolnostima koje se doslovce mijenjaju iz sata u sat. Mi pronalazimo rješenja vrlo brzo, isto tako po primjeni određene mjere dajemo dodatne upute kojima objašnjavamo postupke ponašanja i ono što građani moraju raditi. Koronavirus planetu slama, svaki je ekran, panika, drama. Gramzivo stvara pustoš marketa, trebamo sada svu ljubav svijeta. S proljećem želja svima se budi, trgovi ceste pune su ljudi. Zbog neposluha kaos u trenu, morali svi smo u karantenu. Od doma posao, škola na treće, traži se novi oblici sreće. Uz tu ja bježim skupa sa njom, kad odjedan put odjeknu mom. Orman na podu počne se tresti, s maskama svi smo opet na cesti. Zelenim valom lete fasade, ne daj se Zagreb, voljeni grade. I samo ljubav iznad je zala. Radnici zdravstva, najveća hvala. Odgovorno ponašanje, čuvanje distance. U zoološkom vrtu imaš svoj kavez, zauvijek sklopi sa sobom savez. Postani bolji nego što jesi, penzioneru hrane donesi. Vježba i radi, nadu ne gubi, večer opusti, pjeva i ljubi. Virus se širi, podrhtava tlo, al dobro je uvijek pobjedilo zlo. I zato molim svo stanovništvo, treba nam ljubav i zajedništvo. U kataklizmi kapitalizma treba nam snage i optimizma. Sad vidiš da smo svi iste vjere, ostani doma i poštivaj mjere. I samo ljubav iznad je zala, radnici zdravstva, najveća hvala. Dodavanje fizičkog kontakta, adekvatna higijena. Opet ćemo skupa. Pleme ti i ja. Plesati do jutra. Divljim cestama. Alo, a di ćeš? Samo ljubav iznad je zala. Radnici zdravstva, najveća hvala. I samo ljubav iznad je zala. Radnici zdravstva, najveća hvala.